Dakle, ja nisam kazališni kritičar, ali volim kazalište, često idem u kazalište i pogledao sam puno predstava, pa sigurno sa punim pravom mogu reći da je ova predstava HNS-a najgora koju sam ikada vidio i svi glumci koji u njoj sudjeluju trebali bi se zapitati i posramiti što tako ispunjavaju bez ikakvog pogovora naloge svog režisera. Gospodin Šuker bi, ukoliko želi biti veliki predsjednik HNS-a, trebao pokazati da ima autonomiju i da donosi odluke koje idu na korist Hrvatskog nogometnog saveza i cijelog sporta u Hrvatskoj. Nadam se da će puno odgovorniji biti oni koji rade u Hrvatskom olimpijskom odboru, u etičkom odboru, jer se na njihovom dnevnom redu uskoro treba naći ista tema.